cijela Hrvatska, svi mi ulazimo u jedno razdoblje koje će biti dosta izazovno. Mi koji smo praktički na čelu države kroz 4 godine iz kriza u krize, i na neki način smo postali krizni menadžeri. Znamo vrlo dobro što nas čeka i ja bi stvarno ne toliko braneći stranačke boje, već braneći interese i svih nas i naše djece, vrlo dobro promislio da me u sljedeće 4 godine vode oni koji se znaju pozicionirati kad su u pitanju unutarnji problemi, kad je u pitanju povlačenje vanjskih sredstava, jer to je veoma važna stavka. Dakle, ta međunarodna dimenzija, znate, u ovom trenutku više od 80% investicija u Hrvatskoj dolazi iz europskih sredstava, europskih fondova. Naši prethodnici su u 4 godine mandata povukli 9%. Ugovorili, mi smo ugovorili 96-97%. To najbolje govori o tome da se politika može i konačnici treba se i predstaviti u brojkama, a brojke su, ja ne bih kazao katastrofalne za naše političke oponente, već rezultat njihovog investiranja, njihovog rada je zapravo bio veoma loš za Hrvatsku. Dakle, građani će odlučiti hoće li eksperimentirati s ljudima koji se de facto nisu dokazali, veliki dio njih zapravo ni u čemu, vi ne znate, a bojim se da nekad ni oni ne znaju koliko ne znaju, i ljude koji ne bježe od problema, već ih rješavaju. Znači, to je zapravo izbor. Imate jednog Andreja Plenkovića koji je međunarodno europski prepoznat lider, koji ovdje uživa povjerenje pa čak i onih koji nisu dio Hrvatske demokratske zajednice, da zna da može i da hoće, i njegovog konkurenta koji, kao što je gospodin Bernardić, koji jedinu plaću koju je u životu zaradio je iz one čiste politike, ili ga je plaćala stranka, ili mu je stranka omogućila da dobije plaću u Saboru. To su, bojim se, vrlo mršave kvalifikacije za nekoga tko bi trebao voditi državu u bilo kom trenutku, a pogotovo u kriznim vremenima.